od malih dana volio sam sport, bilo nogomet, bilo rukomet, no ipak kako je vrijeme promicalo, tako sam se sve više nekako okretao rukometu. Možda je i presudno u svemu tome bilo, što je, mislim, negdje 69. ili 68. godine, u Ivaniću održan trofej Jugoslavije, na kojem su sudjelovale ponajbolje reprezentacije u to vrijeme Evrope, čak možda i svijeta. I ja sam kao klinac došao gledati taj rukomet i neću reći da sam se odmah tu večer zaljubio rukomet i postao sam veliki, veliki fan rukometa. I od tih negdje, to je negdje bio 5. i 6. razred, sam moj svijet se vrti oko rukometa. Srećom u osnovnoj školi imali smo nastavnika Josipa Kramara, koji nas je od tih najmlađih dana okupljao i na neki način usmjeravao rukomet. Trenirali smo na starom igralištu kod starog doma zdravlja i uvijek smo poslije škole ostajali i s njim trenirali i praktički dobivali neke osnove rukometa. Zašto sam stao na gol? Pa ne znam, ja sam htio to vrijeme biti sve i igrač i golman i kak da velim, na sve moguće načine sudjelovati u toj igri, no mislim da je presudnu ulogu Josip Kramar odigrao i rekao je ajde probe kao golman, pa ćemo vidjeti kako će to ići. To je meni, hvala Bogu, dobro krenulo i zajedno sa nekolicinom tih mladih igrača koji smo bili još u to vrijeme osnovnoškolci, krenuli smo i na treninge prve ekipe.